Ne da situacija nije dobra, već je jako zabrinjavajuća. Tako trenutno stanje u našem tovnom govedarstvu opisuje predsjednik vodeće Hrvatske udruge proizvođača tovne junadi. Pokazala je to i analiza Fakulteta agrobiotehničkih znanosti u Osijeku. Kalkulacije koje su oni napravili, vidljivo je da je gubitak od 2 do 3 tisuće kuna po jednom junetu, odnosno 4 do 5 kuna gubitka po jednoj kili koja se proizvede. Cijena žitarica je jako visoka, cijena mesa stagnira. Cijena kukuruza, osnovne sirovine u ishrani stoke, povisila se i za više od 50%. Širjan ističe, sami proizvođači u teškoj su situaciji, ulazni troškovi samo rastu. Svi čekaju, dodaje, povećanje cijena ili reakciju i pomoć ministarstva. Nažalost, ni jedno ni drugo se ovaj moment ne realizira. Država je obećala neku pomoć u nekom iznosu za cijelo stočarstvo od 170 milijuna kuna, a u izračunu fakulteta iz Osijeka je to bilo između 1,5 milijarde i 2 milijarde kuna, tako da se očekuje neka pomoć u iznosu od cirka 10% stvarnih gubitaka. Postoji li strah da će neki od proizvođača proizvodnju smanjiti ili od nje u potpunosti odustati? Širjan kaže, to je u trenutnoj situaciji realnost. Na svakoj kili kukuruza koju sada stavite u proizvodnju, koja košta između 1,5 i 1,80, vi imate ovaj, čim ste ju potrošili, za nju dobite 1 ili 1,10. Znači, to nije strah, to je naprosto realnost i smanjenja su sigurna. U kojem obimu, to sad još nitko ne može točno predvidjeti. Na pitanje hoće li doći do nedostatka mesa u mesnicama i trgovinama, Širjan ističe da do tog scenarija najvjerojatnije neće doći, jer tu je uvoz. Naši kolege iz Europe svi proizvode, cijene su niske i kod njih, no međutim oni imaju druge poluge kojima, odnosno druge izvore prihoda iz kojih dolaze do novaca i od kojih mogu živjeti, a to su obnovljivi izvori energije, komunalno održavanje i mnoge druge alternative iz kojih dobivaju novac. A što se tiče da li će jesti kvalitetno i moći kupiti kvalitetno i svježe i zdravo i sve to skupa, u to sumnjam. Kada je u pitanju 2022. godina, nadaju se stabilizaciji cijena, jer u protivnom većem broju proizvođača ovaj vid proizvodnje više neće biti isplativ. Ide se u izmjene puno tih raznoraznih propisa gdje smatramo da će se moći aplicirati na obnovljive izvore energije, na tu zelenu energiju i da ćemo kroz to moći dobiti određeni dio supstitucije prihoda koje ćemo izgubiti na ovom dijelu same proizvodnje, kao što se to radi u svim drugim državama. Optimizma ima, no međutim ono što sad trenutno gledamo, to je sve bezizlazna situacija. Širjan je i na nedavnoj izbornoj skupštini preuzeo funkciju novog predsjednika najveće naše udruge proizvođača tovne junadi, a koja čini 90% tovnog govedarstva RH, te broji oko 330 članova. Glavni ciljevi su da u udruzi se etablira ta naša oznaka meso hrvatske junetine udruge Baby Beef. To nam je glavni fokus, to je premium meso koje će se moći kupovati u više i na više mjesta nego što se sada kupuje, to nam je cilj naravno. Cilj je i kontinuitet u proizvodnji, a kojeg će teško biti ako se trenutna situacija nastavi.